Političarima je začepio usta kada je rekao da prestanu sa zvaničnim otvaranjem liftova i semafora. To je lobotomija, poručio im je. Novo lice politike u Srpskoj, nove ideje, nova kritička misao. Prva politička osvajačka misija mu je rodno trebinje. Hoće li uspjeti? Najmlađi magistar istorije, trenutno student doktorskih studija, prosjek 10. Laza Radar. dobro počinje mati. Gospodine Radan, dobroveče i dobrodošli u Bijeljinu i u BN televiziju. Dobroveče, bolje vas našao i pozdrav svim vašim gledalcima. Uz ove početne podatke, izuzetno zanimljive, svaki ćemo da račlanimo tokom emisije. Ko ste vi zapravo? Ja sam obični istoričar iz Trebilja. Po sam master istoričar. Mislim da sam običan građanin koji je pošao sa nekom plemenitom misijom da se bori za neke bolje ideje za ovu društvu. Zašto ste krenuli u tu misiju? Šta vas je natjeralo? Pa u tu misiju sam krenuo zato što mislim da narod iz kog ja dolazim, odnosno kraj iz kog ja dolazim, zaslužuje mnogo bolje. Mislim da zaslužuje ipak jednu reprezentativnu vlast koja će da se brine o tom narodu, koja neće da puni svoje džepove i koja će u svakom trenutku da bude dostupna svojim građanima i svom narodu. Zapravo da naš kraj zaslužuje jednu narodnu vlast. Mislim da je to osnova čitave moje borbe. Pa kakva vam je sad vlast ako zaslužuje narodno? Ha, ja mislim da sadašnja vlast u potpunosti nije narodna vlast. Zato što... Pa što to kažete? To kažem iz prostog razloga jer imate situaciju da je društvo polarizovano. U bukvalnom smislu to je riječi. To znači da nemate srednji sloj. Kod nas nemate srednji sloj, imate prosto ljude koji životare, sastavljaju prvi sa prvim, primaju platu, dakle i žive od prvog do prvog. I imate onaj povlašteni sloj koji prolazi sve tendere, koji uzima sve novce, koji živi potpuno uredno, kako bi rekao naš narod, ko bubregu loji. I kako ćete vi da se izborite sa tim lojem i tim umprezima? Pa tu postoji mnogo različitih mehanizama kako bi se čovjek mogao boriti, ali ja mislim da transparentnošću, otvorenošću, jednom pozitivnom inventurom po ulasku u neke institucije, kao i dostupnošću za javnost, za građane, za bilo kog stanovnika mog rada u svakom trenutku, možemo vrlo zajedno, vrlo, vrlo dobro zajedno da se borimo za naš grad, za naš kraj i sve ostalo. Jeste spremni na preuzimanje svih tih odgovornosti koje ste nabrojali? Vidite, ja sam što se lično mene tiče u potpunosti spreman, ali morate imati na umu da ja ne bih sam radio te stvari. Ja bih u svakom slučaju imao oko sebe okusnicu od tim, jedan tim ljudi koji bi bio sastavljen um, onako vrlo reprezentativno. Ja već imam razgovore sa vrlo reprezentativnim ljudima u gradu. Naravno, ne bih im pominjao u ovom trenutku koji bi bili spremni da budu dio tima koji bi trebao da se bori za te neke bolje uslove, zapravo za, za, za bolji život u gradu i tako dalje. Vas je za buduće kandidata za gradonačelnika Trebinja predložio Nebojša Vukanović. Jes. Otkud zajedno s njim? Uh, pa znate kako... Jeste li član liste za pravdu i red? Uh, lista za pravdu i red nema svoje formalno članstvo. I to je naša najveća prednost. Dobre. Mi imamo potpuno slobodu da mi sami odlučujemo o nekim stvarima. Ne postoje članske kartice, dakle ja nisam ničim instruiran i ne postoji opcija gdje ja moram uh, da radim nešto što mi neko kaže u bukvalnom smislu te riječi. I to je ono što je mene privuklo kod Nebojša. Ja i Nebojša se znamo, odnosno Nebojša, ja se znamo ovaj, nekoliko godina. Uh, naši stavovi i naše ideje namjera i sve ostalo se u potpunosti poklapaju. Postoje naravno stvari u kojima se mi razlikujemo, ali vrlo je uredno reći da jedan drugom odgovaramo u tom smislu te riječi i mislim da je on jedan jako iskren i dobronamjeran čovjek, zašto gledam i sebe u ovom trenutku, tako da se poklapamo po tim nekim svojim stavovima. I kako vi sada i mene i gledalce da ubijedite da u tu politiku ne ulazite, da dođete do nekog tamo ministarstva prosvjete ili ne znam šta bi odgovaralo vašem obrazovanju ili nekog direktorskog mjesta, Ovaj, i tako dalje, i tako dalje, a znamo da je politika put do takvih mjesta. Pa vidite, najprije ljudi su naviknuti na političare ili na ljude koji iz ličnih interesa ulaze u politiku. Ti interesi su stvar opterećenja, da li njihovog života ili nečega sličnog što su oni preživjeli, ja ne mogu da ulazim u to, ali u svakom slučaju ta ozbiljna grupacija ljudi sa vrlo prljavim namjerama ulazi u politiku. Ja kao istoričar mogu reći da je politika vrlo plemenita stvar. Ja predajem djeci upravo u šestom e, to razredu. E dugo nismo čuli. Ajte nam sad to raščlanite nam kako stari politika gručki, i plemenost u istoj rečenici. Stari grčki filozofi su ovaj, se držali toga da je politika uh, vrlo plemenita stvar i da bi trebalo u politici da vlada meritokratija. To bi trebalo da podrazumijeva da najbolji ljudi obavljaju najbolje pozicije. I samo po sebi to je dovoljno opravdanje zašto politika u izvornom smislu treba da bude uh, plemenita kao ideja e sad zašto su neki loši ljudi ušli u politiku zašto smo mi kao društvo dozvolili da neki loši ljudi vode naše institucije ja lično ne mogu ući u to ali mogu reći da ja lično sam za sebe nemam loše namjere u tom smislu ja nisam čovjek koji je opterećen materijalizmom koji ima financijske namjere baveći se politikom. Ja sasvim prosječno i solidno živim, nemam šta se poželim u tom smislu na nešto, ali mogu da kažem dakle, da nisam ni u kom trenutku opterećen materializmom i moj cilj u ovom svemu nije finansijski cilj. Apsolutno. Ja sam u jednoj emisiji prije imao priliku da kažem ja sam bez oraha u džepovima. Ja dakle nemam nikakvu potrebu da ulazim u politiku da bih ja u politici nešto zaradio. Ja zaista imam dobre namjere da doprinesem svojoj lokalnoj zajednici za početak, za početak, neću uopšte da prediciram bilo šta, ali sa ciljem da naše društvo krene naprijed. Jer ovaj narod ipak zaslužuje nešto bolje. U bukvalnom smislu te riječi. I mislim da uh, i onaj sloj stanovništva koji možda je nemogući ubijediti u ovu priču, vremenom i oni ljudi koji me znaju iz mog rada mogu da posvjedoče da nisam nikad ušao sa nekom lošom namjerom da radim neku stvar, niti ja imam, što se lično mene tiče, nikakav finansijski motiv. Ja sam, to sam i govorio također u nekim emisijama, ja sam jedinac, imamo bezbeđeno sve u svom životu. To ne znači ništa loše, u bukvalnom smislu te riječi. No, no, no. Ali ovaj, hoću da kažem da ja nisam ovdje sa interesom da sam ja ušao da se obogatim. Ne. Jedne prilike je Nebojša dobro rekao, on živi isto kod Novak Đoković. Vidite, i ja isto. Ja često puta navodim, šnisla u restoranu košta isto meni i vama. Potpuno je svejedno. Da li je vaše primanje tri puta veće ili manje od mog? Isto nam košta ta šnisla. Da li ja na računu imam 1100 maraka ili 15.000 maraka? Meni lično je u ovom trenutku sve jedno zato što ja sasvim uredno živim i moj interes u svemu ovome nije financijske ili materijalne prirode mislim da bi to moglo biti dovoljno novo lice rekao sam u političkom životu republike srpske je li imate građanima da neku svoju politiku jeste pronašli neku svoju crtu u politici nešto što ćete da im na druženjima na tribinama u razgovoru s ljudima da im, da im govorite nešto što nismo čuli od Vukanovića, Trivićeve, Stanivukovića, bilo koga, od mladih kolega iz drugih partija, ali vi dolazite iz opozicije, zato sam ova tri. Da, da, jasno, jasno. Pa vidite, ja, ja lično tek gradim svoju ličnost u političkom smislu, ali mogu reći da sve ono što sam ja do sada radio u svom životu, Radio sam vrlo profesionalno. I ne samo što sam radio profesionalno, nego sam radio vrlo transparentno. Dakle, sve ono što sam ja ostvario, zato postoji obraz i uvid da se to bez problema pogleda, tako da bi moj najveći cilj zapravo u bavljenjem politikom u svemu ovome bio taj da bih radio stvari transparentno. Vrlo transparentno. Položiti račune narodu, pa to je fantastična maksima. Fantastična maksima. Ja bih se njom vodio zato što mislim da ako te narod bira a ti si dužan da radiš u skladu sa narodnim interesima to što se neko promijeni rekao sam i malo prije onome dijelu ja ne mogu da utičem na to ali ja iz ove perspektive mogu da kažem dakle da moja ličnost ide ka tome da se određenim stvarima mislim političkim stvarima naravno bavi vrlo transparentno vrlo transparentno da sve ima svoj javni uvid i da se ti računi otvoreni blanko svima to je dakle moja osnovna ideja u svemu ovome Sada kada gledate ovu našu političku situaciju u Republici Srpskoj i podijeljenost koju ne možemo da zatvorimo oči pa da kažemo da ona ne postoji, kako to ocjenjujete? Kako vi to posmatrate? I kao mlad čovjek imate 25 godina tek. Pa ja mislim da je sve krenulo od onih prljavih ciljeva. Što sam rekao još malo prije na početku emisije. Dakle, sve zavisi kako ko ulazi u neke stvari. Politika je, nažalost, danas došla u poziciju da je sve stvar nekih dogovora i podjela. Mi tome svjedočimo u administraciji grada, svjedočimo u Republici Srpskoj, svjedočimo u drugim zemljama. To nije stvar koja je sad nova kod nas ovdje. Sve je stvar tog dila, kako se danas popularno kaže, među mladim ljudima. I ja mislim ovaj, da neke stvari se prosto mogu promijeniti da ne funkcionišu tako. Zato što kad postavite stvari na zdrave osnove, prvenstveno mislim na maloprešnju transparentnost, te stvari se mogu prevazići. A Je li taj sistem previše je zatrovan? Pa sistem je sasvim sigurno previše zatrovan ali morate krenuti pa da se to... morate krenuti od mikroprostora ja sa svojom ambicijom ne mogu naići na predsjednika republike mm -hmm. to morate imati na umu ali vi počistite svoje dvorište dakle sredite svoj mikroprostor vi ste već napravili prvi korak napravili ste pomak I imate realne izgledne šanse da uspijete u toj priči u budućnosti dakle svako treba da krene od sebe a ako je čovjek samosvjestan to je njegova fantastična vrlina i ako čovjek počisti svoje dvorište i sredi sve ono kod sebe, u svojoj lokalnoj zajednici, ne mislim fizički na dvorište, u svoju okućnicu, ne, ne. nego za svoju lokalnu zajednicu, dakle mjesto odakle on dolazi, on postavlja zdrave osnove. On daje primjer zapravo da se može bez ikakvih problema krenuti u dalju demontažu ovoga nakaradnog sistema. Ako samo jednom napravite aberaciju, to je iskliznuće, i napravite stvar realnom kakva jeste, postavite na normalne osnove, vi ste sebe bezbjedili mogućnost da to u priču gurate dalje i da zapravo taj sistem potencijalno demontirate. Imate dobar primjer toga koliko su gledavci pratili, ja ne ulazim u to, ali primjer je to Islanda. Island je u potpunosti demontirao svoj sistem politički. Oni su se obračunali krenuvši sa lokala, sa običnim, dakle nekih opština i gradova, dok nije ostavljena kompletna vlast u zemlji i u potpunosti su se ljudi obračunali sa korumpiranim političarima koji su zapravo osnova svega ovoga što se dešava. Dakle, sistem je moguće demontirati ali morate krenuti od sebe i od svog dvorišta. To je glavna povuka. Zašto ste izabrali da krenete iz opozicionih redova? Jeste imali priliku da krenete u demontažu tog sistema iz samog sistema? Ne, to je, to je po meni lično vrlo pogrešna odluka. Ja zaista prisutno je u medijima da čovjek ako ne može nekoga da pobjedi treba da mu se prikloni pa da ostvari svoje ideje i sve ostalo, ne, to je čopor, to je čopor. Dakle vi ne možete ući sa ovakvim idejama u stvari koje funkcioniš u partijski 20 i nešto godina tako gdje se pita jedan čovjek, gdje postoji određena pravila i sad ste vi avangarda koja je došla sa nekim idejama. Ne. Dakle, nemoguće je očekivati da uđete u poziciju i mijenjate stvari kroz poziciju na taj način. E sad, šta je u mom slučaju? Svi istoričari su prirodno disidenti. Svi ljudi u jednom trenutku svog života su pomalo disidenti, opozicionari i sve ostalo. Ja sam evo sad na vrhuncu tog svog kapaciteta i mislim da je vrlina jednoga čovjeka da iz lošijeg ili iz manjeg ili iz nečega što nije toliko opterećeno krene u svoju borbu. Jer sada sa ovom svojom pričom da ja uđem u vladajuću stranku, što naravno nikad ne bi radio, ovaj, mislim da bi pokazio sve ono što ja zapravo mislim, samo sebe. Dakle, ja sa svojom savješću sam miran zato što idem težim putem. To je dakle pojenta. Jel se znate sa gospodinom Petrovićem, sa gospodinom Ćurićem? Pa, ste razgovarali sa jeste razgovarali? Sa gospodinom Petrovićem nisam nikad imao priliku da razgovaram, niti ušte da se vidim negdje na blisko. A sa gospodinom Ćurićem jesam nekoliko puta. Ja sam ovo, prošle godine radio u jednoj kulturnoj instituciji, a je to on je prilično rijetko do duše, dolazio u tu kulturnu instituciju, pa smo razmijenili nekoliko riječi i čak smo jednom imali neki um, i, i sastanak u nekom nef neformalnom smislu. Tako da znam ko je čovjek. Šta im zamjerate ovako stavku po stavku? Sad, taj kad bi čovjek zamjerao njima stavku po stavku, to bi taj spisak bi premašio mogućnost našeg vremena u emisiji. Ali ona stvar, Ajte, osnovna stvar, ona stvar kod njih koja se može zamjeriti jeste ta što oni nisu ušli ovakvih interesa u politiku, to je jedna stvar. Druga stvar, komentarišući jednog od njih ili drugog, potpuno je svejedno. Prva stvar, upitno je obrazovanje kod jednog od njih. Vrlo je upitno obrazovanje. Ako vi, Šta su po obrazovanju? Pa po obrazovanju je gospodin Petrović mašinski inženjer. Ako se ne varam a gospodin Ćurić, još uvijek nemamo informacije šta je po obrazovanju. Mi imamo informacije da je završio neki tečaj ili kurs za vrijeme rata u Avtovcu. Nemamo nekih specijalnih informacija za to, ali ovaj, u svakom slučaju nemamo dokaz. Ti ljudi nikad nisu izašli transparentno. Mislim prvenstveno na, na sadašnjeg gradonačelnika. On je išao transparentno sa svojom diplomom. Ja sam moj diplom okačio drugi dan mog diplomiranja. Potpuno je u Ali nama. dobro, i obrazovanje ne mora da znači uspjeh u vođenju jednog grada. Tačno. Ne mora da znači uspjeh u vođenju jednog grada, ali sistem koji oni su napravili u gradu. Sistem kadriranja, u bukvalnom smislu te riječi. Zatim sistem namještenih konkursa i svega toga. I pravi primjer kako se pokrešno vodi jedna sredina. Vi ste masu ljudi tim nakaradnim mjerama zapravo otjerali iz grada. Vi danas imate situaciju da iz našeg grada je barem 10% stanovništva, minimalno 10% stanovništva, otišlo da radi u Dubrovnik jer nije moglo pronaći svoje mjesto u gradu zbog uh, prečih ljudi imate jednu mladu grupaciju vladajuće stranke gdje ljudi ulaze s namjerom da dobiju svoj posao. Um, problem te mlade grupacije, ja poznajem te, lično te ljude, problem je što kad sastavite njih 50, niko od njih ne zna definiciju socijaldemokratije. I to uopće njih ne zanima. Jer oni nisu sa idejom socijaldemokratije, ako pripadaju Savezu nezavisnih socijaldemokrata, ušli u tu priču. Ne, oni su ušli u priču, kako to kaže ova jedna koleginica, ja ću dobiti posao preko SNSD-a, makar crkla. E, to, je, to je ta priča. I oni su, nažalost, na taj način ušli u tu priču i onda su ušli u dio sistema koji ovi ljudi koji smo pominjali svesrno pomažu i takav sistem pravi katastrofu u gradu. Pravi namještene konkurse, pravi um, namještene pripravničke, tjera ljude. Pa sam ja u jednoj emisiji imao priliku da kažem da ako odem iz mog grada, ja neću otići trbukom za kruhom jer sam rekao da mogu da radim neki drugi posao. Ja nisam rob svom fakultetu, ni blizu toga. Uopšte nisam rob ni uspjehu, ni fakultetu, ni bilo čemu. Ja sam potpuno običan čovjek iz naroda. Ali otišao bih razumom za dostojanstvom. Jer me ne možete ubijediti da jedan normalan i pametan čovjek na intervju ima nula bodova. To je nemoguće. To je fizički nemoguće da se desi. Razumijete? Tako da taj sistem koji je napravljen sa tim namještenim tenderima, konkursima i svim tim normalnog i obrazovanog čovjeka, potpunosti godinu krajnosti. Pa kako ste se vi zaposlili u javnoj ustanovi preko tih namještenih konkursa? E, to je vrlo zanimljiva priča. Ja sam očekivao... Vi ste izuzetak, jel? Da. ja? Da. Prva stvar, ja sam prošle godine radio u jednoj kulturnoj instituciji u Trebinju i bio sam potpuni anonimus. Dok da, ja sam, sam došao... U muzeju Hercegovine, ne? Radi se u muzeju Hercegovine, tako je. Ja sam došao sa fakulteta i to je bilo vrlo jednostavno. Došao sam sa fakulteta u Julu, Um, tokom svojih studija primio sam jednu vrlo visoku stipendiju koja je imala klauzulu u ugovoru da bih ja trebao um, tokom svog života da se odužim radom na teritoriji zemlje od koje sam dobio stipendiju. Ja sam se prijavio na biro rada. Sa tog biroa rada ja sam pozvan kao neko koji je imao prosjek na osnovnim studijama 9.9, koji u tom trenutku govori dva svjetska jezika i koji ima sve te reference koje su potrebne za jednog radnika u kulturnoj instituciji, pogotovo misleći na struku, fah i sve ostalo. Um, ja sam tako dakle zaposlen. Međutim, poslije toga krenuo je kompletan problem zapravo te priče i svega toga, a to je da je vršen pritisak na ljude koji rukovode tom institucijom, vršen pritisak na mene lično, u smislu da su se javljali pozivi od strane nekih vladajućih ljudi kako ste njega zaposlili. Zašto on? Ljudi koji su, pazite, osoba koja je svakog trenutku ljubila moju majku u gradu i govorila svaka čast i treba da budeš ponosna na njega, kako je uspio da završi fakultet u roku i sve ostalo, je zonula na isti taj telefon i rekla njega ste zaposlili. Kako ste njega zaposlili? Kao da sam ja bušman, a ne rođeni trbinjac, razumijete? E, I tu je krenuo pritisak. A onda, ja sam odradio svoju godinu dana... A razlog dana, je samo opozicijalno djelovanje. Samo i isključio opozicijalno djelovanje. Jer ja lično ne vidim šta drugo treba da se desi. Jer sam ja već u tom trenutku bio na listi za parlamentarne izbore. To je dakle već bio jul prošle godine. Znalo se ko će da bude kandidat za šta. To su mediji već prenijeli. Tako da, to je jedini razlog. Jer ja lično ne vidim koji bi drugi razlog bio. Raspisana su četiri pripravnička mjesta. Ja sam jedan od četvoro. Pozvan sam sa birova sa najvišim referencama u tom trenutku. Šta bi drugo moglo da bude? A što se tiče mog sadašnjeg zaposlenja, ja danas radim u jednoj osnovnoj školi. I u toj osnovnoj školi sam dobio posao tako što je u bukvalnom smislu izvršen medijski pritisak. Konkurs za radno mjesto na koje sam ja trebao da dođem je bio namješten. Konkurs je raspisan za pripravnika namještenje za jednu osobu koja je već tada radila u državnoj instituciji. I ja sam bio vrlo slobodan da nazovem direktora te škole i da mu kažem da sam spreman da tužim školu ukoliko, se do, ukoliko dođe do sukoba interesa, to je dakle jedna stvar. Druga stvar da ću angažovati prosvjetnu inspekciju. I treća stvar što sam rekao što je vrlo zanimljivo gdje ja ispričam dvije rečenice Vukan je snimio treću. Dakle, izvršio se medijski pritisak u bukvalnom smislu. Pustili smo jednu najavu da bi direktor škole trebao da radi samo onako kako treba da radi po zakonu. E sad, šta je bilo iza kulisa? Znači, tražili ste on, onu osnovu funkcionisanja Ali društva. Ali samo osnovu funkcionisanja toga svega. Ja se vodim samo pravdom i zakonitošću. Meni ne treba veza. Ne, samo ispoštujte osnovu. Jer šta se desilo? Ukoliko bih ja došao na namješten konkurs, ja bih imao nula bodova na intervju ili bih imao jedan bod. Što je sasvim dovoljno da osoba koja je bila ispod mene sa prosjekom pređe moj prosjek od 9,9. To je vrlo dovoljno, razumijete. Ja prosto nisam želio da pustim sve stvari, da idu niz vodu, tek tako, već lično želim da se borim najprije za sebe, da bih mogao da se borim i za druge. I ja sam se angažovao u tom smislu i eto, vjerovatno se nekim ljudima ulila voda u uši i prosto nisu mogli uh, da odreaguju drugačije nego da kažu aj pusti ga više, daj mu posao, pusti ga više, previše daleko otišlo, priča medijski, sve ostalo ima i za sebe i neke rezultate, daj mu posao, bit će lakše svima ako sam dobio svoj posao. Nećete sad imati neku posljedicu što ste ovo ispričali. Posljedicu? Zašto? Pa ja sam transparentan čovjek, a zašto bi neko uopšte trebao da ima posljedicu za bilo šta? Pitam samo. Ja sam potpisao svoj ugovor. U koju vrstu posljedice, ne razumijem šta bi trebalo da se desi Pa ne vole svi ljudi da im se pričaju ovakve stvari u javnosti. Vidite, ako ima neka stvar o meni, molim vas odmah ispričajte. Ja polazim od sebe. Zašto bi neko imao problem sa tim što sam ja rekao? Je li taj neko uradio tu stvar? Je li bio spreman da uradi tu stvar? Nek' snosi posljedice. Nikakav problem nije. Ja što se lično mene tiče, nemam nikakav problem da ovakve stvari ili ovakve primjere ispričam. Prva stvar, ja nisam nikoga imenovao. Druga stvar, ne čim se ni sa kim direktno u vezi sa tim. Nego kažem samo od sebe. Ja pričam svoju priču. To je moja verzija priče. Ja sam uvijek spreman da razgovaram sa ljudima koji imaju drugu verziju priče. Nikakav problem nema sve. Žestoko ste rekli i poslali poruku tu političarima da je sramota da otvaraju liftove, semafore, parkove, bazene i tako dalje, da su to da je to minimum minimuma dostojanstva svakog čovjeka koji živi na planeti i u našoj zemlji. Jeste. To je bilo u jednoj emisiji koja je snimana za mlade ljude tokom proljeća ove godine. Ja zapravo nisam čak ni htio se prijaviti za tu emisiju. Nego sam sasvim slučajno vidio da se emisija emituje i da je dobrovoljno prijavljivanje. Ja sam prosto otišao s namjerom, eto, da budem u toj emisiji. Dakle, nije postojao zaista nikakav drugi cilj. Zanimljiva anegdota je bila da sam na vratima sreo uh, istaknutog uh, aktivistu mladih socijaldemokrata koji mi je rekao ja bih se začudio da ti nisi došao na ovu emisiju. Pa sam ja morao reći ja bih se začudio da tebe nisu poslali na ovu emisiju. Uh, radi se o tome dakle, da sam ja to rekao u naletu svega onoga što sam čuo. Jer vladajuća stranka i u emisiju gdje treba da dođu mladi ljudi poslala minimalno svojih 15 ljudi. Minimalno svojih 15 ljudi. Dakle, oni su došli tu po zadatku. Ja sam došao vrlo slobodnom voljom. Dakle, ja sam htio dođem tu. To je bila moja ideja. E, zašto sam došao? Zato što se radi o perspektivi. Perspektivi ljudi u mom gradu. Ja prosto imam potrebu da kažem za moju perspektivu, šta ja vidim i šta ne vidim u tom gradu, šta je dobro i šta, šta je loše. I došao sam u situaciju da mi je bilo vrlo zgodno da navedem potpune banalne primjene kako sistem kod nas ne funkcioniše. Dao sam primjer toga otvaranja lifta. To se desilo u Doboju, nedaleko od nas odavde. Jer je načelnik otvorio... Otvorio je semafor, pardon, ne lift, semafor. A onda je malo prije toga ministarka otvarala lift negdje tamo u zgradi. A evo prije par dana je naš gradonačelnik otvorio pijacu, što kaže moj drug, ja prođem autom 30 na sat da. A oni su postavili crvenu vrpsu, kao sad je trenutno zatvoreno, s crvenom vrpsom, pa se on pojavio da to presječe. Dakle, mi smo društvo apsurda. Apsurda. I onda u toj emisiji se potegnula priča o tim stvarima što ste vi rekli na, na početku vašeg pitanja, um, da li su neke stvari normalne, očekivane, što treba da postoje ili ne treba da postoje, o gradskom parku. Ti svi mladi aktivisti su toliko bili navrli, znate, mi imamo park. Naš park je odličan. Dobar nam je park. Uložili smo park, obradili smo park. Mi se ponosimo parkom. I to je zaista tako. Mi imamo zaista lijep park. Imali ste priliku ratno da vidite. Trebin je zaista prelijep grad sam od sebe. Ali prva stvar, taj park je projektovao Jovan Ivan Dučić. Neka drveća je sam Ivan Dučić sadio. A onda je ova grupa ljudi koja danas vodi grad, taj park vrlo dobro prorijedla od strane tog drveća, pa sad svaka oluja obori po jedno drvo koje je staro možda um, preko 80 ili 90 godina. Ali je stvar u tome da se valjda podrazumijeva, što se njima ne podrazumijeva, da mi imamo park. Kakav bismo mi bili grad ili lokalna zajednica da nemamo neki sređen park? Zar je potrebno, i to mi je onako kupilo djavola, kako kaže naš narod u emisiji, um, zar je potrebno da mi sad ističemo imamo park? Pa šta bismo trebali kažemo? Imamo kapiju na kući, ne, ne razumijem. Valjda je normalno da imate to, tu stvar. Ili stvar oko zatvorenog bazena kod nas u gradu. Mislim, ta stvar je toliko obišla mediji, zato što je građen dva puta iznova, jednu konstrukciju odnijela voda i sve ostalo. I vi kažete imamo zatvoreni bazen. Pa ta djeca idu da treniraju u Herceg Novi ili u Dubrovnik. I valjda je normalno da im bezbedite uslove. Pa jedan grad koji hoće da bude reprezentativan u nečemu. Valjda je normalno da uradi tu stvar. Naveo sam primjer švajcarske autoputa. Pa dakle, kad se uradi autoput u Belgiji ili Švajcarskoj, potpuno je svejedno, Pa ti radnici pomjere žardinjere i vozi se tim putem. A ne, kod nas dolazi čitava svita, sljedeći helikopter, organizuje se koncert, snimi se pjesma o autoputu, o svemu tome, i neko presjeca vrpcu da bi otvorio autoput. Pa to je sve urađeno našim novcima. Razumijete? Vašim i mojim novcima. Novcima ovih građana. Zar trebam sad ja da se pojavim kao osoba i kažem, e sad ćemo mi otvoriti pijacu u Trebinju. Znate, otvorit ćemo pijacu, pa to je napravljeno vašim novcima. Izvolite ljudi, vaša je. Vi trebate koristite ovo. To je poenta te priče. Dakle, ne podrazumijeva se u smislu, e znate kao sad oni, oni uporno idu na tu ideju, um, znate, ne podrazumijeva se to, ne podrazumijeva se jer smo to mi uradili. Pa stvar to je narodni novac. To je jedna stvar. A druga stvar, elementarne stvari u nekom mjestu lokalnoj zajednici se podrazumijevaju. Sam mislite kakav bismo bili grad da nemamo park. I ima jedan dobar primjer, izvinite. Jedna djevojka je došla da se zaposli u Trebinje. I ona je bila iz Srbije. I našla je svoj posao u Trebinju i još uvijek radi u Trebinju. Mene samo interesuje kakve tačno veze ima za nju koja je došla iz Srbije i hoće da se zaposli u Trebinju, da radi u svojoj struci, to što imamo mi gradski park. I sad kao, znate, ideja emisije, imamo gradski park. A šta ćemo sa radnim mjestima? Šta, šta tačno toj djevojci pomaže Gradski park? To je čitava, čitava absurd tog, to, te, te teze zapravo. To je absurd te teze. Razumno. Osim tih stvari, e, je postoji postoje radna mjesta u Trebinju? Jel se A. dešava nešto po tom pitanju? Ili ste svi zaposleni po javnim institucijama? Ne. Znate kako se dešava u Trebinju. Prva stvar, Trebinje vadi Dubrovnik. Bogu hvala pa ima Dubrovnik. Da bi ti ljudi mogli da rade, da mogu da idu na svoj posao, da mogu bez problema da zarađuju svoju koru hljeba i sve ostalo. U Trebinju ako hoćete neku javnu instituciju ili ako hoćete neko preduzeće od državnog interesa, ne bilo ono, ne bilo ono javna institucija, nego preduzeće koje drži privatnik, koji je tajkun u nekom smislu te riječi, pa sarađuje sa vlastima, vi naravno morate imate partijske reference. I to se podrazumijeva. Ako hoćete neki realni sektor, tu se potencijalno može primiti neko, mada sam čuo dobar primjer da je Ovaj, jedan od naših e, glavnih ljudi u gradu čuo da se zaposlila djevojka na kiosku pa je rekao nisam znao, a volio bi da jesam. Znači i to se dešava. Dakle, u realnom sektoru, i u realnom sektoru vi morate tražiti neku vezu da se zaposlite. Ja sam imao priliku da pričam prije par dana sa jednim čovjekom koji je iz Grčke. Ja, ja, ja sam se satrao da, da, da čovjeku prevedem šta znači namješten konkurs. Ja, vjerojatno u Grčkoj nema namješten konkurs, pretpostavljam. U normalnim evropskim zemljama ne postoje namješteni konkursi. Već postoje konkursi koji su raspisani s namjerno se primi neko koji je najbolji ili koji ispunjava uslove tome svemu. Ja sam prosto bio nemoćen da na engleski čovjeku prevedem šta tačno treba značiti namješten konkurs u našem poimanju tih stvari. Dakle, u Trebenju ima radnih mjesta, ali su mjesta rezervisana. Sad, ili ispunjavate rezervaciju ili ne ispunjavate rezervaciju. Ako ispunjavate rezervaciju, pretpostavljam da imate neki dobar partijski staž u nekom smislu te riječi. A ako ne ispunjavate rezervaciju, vi ćete otići za Dubrovnik. To je dakle stvar izbora i mislim da je to poslovna greška ovoga sistema koji je kod nas. Nastavljamo priču o ovim anomalijama našeg društva odmah nakon reklama. Poštovani gledalci, ostanite uz nas. Slijedi prvi blok EPP-a. Pratite emisiju MAT. Poštovani gledalci, naši vaš gost je Lazar Radan, master istorije i budući kandidat za gradonačelnika Trebinja. Govorimo o situaciji u hercegovini šta rade ti silni trebinci u dubrovniku pa silni trebinci u dubrovniku prije svega zarađuju za svoju egzistenciju dakle ti ljudi naravno otišli su doli da rade da bi zaradili svoje plate kako bi mogli da prehranjuju sebe i svoje porodice ali ti ljudi su prosto um, sa dvije strane otišli u dubrovnik prva strana jeste da nisu mogli naći zaposlenje u trebinju i to je vrlo vidljiva stvar naše političke prilike su takve da ako ne ispunjavate uslove koje propisuje partija vi ne možete da nađete svoje radno mjesto i to je druga stvar. A druga stvar generalno ove priče o odlasku ovaj, Trebinjaca u Dubrovnik jeste što su neki ljudi rekli ja ne želim uopšte da radim tu stvar. Ja ne želim uopšte da idem na političke mitinge, da šerujem statuse po Facebooku. Je li to ono dostojanstvo koje ste malo pre jeste, jeste. Dakle, ti ljudi uh -huh. koji su otišli dolje, koji rade u Dubrovniku, zaista imaju dostojanstvo oni ne žele da rade te stvari, razumijete? Jer pola tih ljudi bi također mogla da se priključi i ide onom linijom manjeg otpora, da se priključi, maše nekim zastavama, od njih se očekuje da pišu instruirane komentare, zato što ti ljudi koji, koji rade te stvari, uh, oni vrlo malo razmišljaju uh, da li je to dobro ili loše. Njima je neko poslao poruku, znate. Poruka je poslata, vaše da dijelite. Vi ste tu u autobusu, ide se tu i tu. Njih uopšte ne razmišljaju da li granica postoji ili ne postoji. Ne, partija je rekla, mi idemo tamo. I to je suština. E ovi ljudi koji rade u Dubrovniku, ja čvrsto vjerujem u to, to se pokazuje kao takvo, jesu ljudi koji, imaju, koji zaista imaju dostojanstvo da ne žele da rade te stvari. Ja ne isključujem da u drugoj strani nema tog dostojanstva. Nemojte me povećno shvatiti. To je uopšte nije pojenta ove priče. Ali dakle, ljudi koji rade u Dubrovniku, neki od njih su svjesno otjerani, svjesno su otjerani u Dubrovnik, a neki od njih su rekli neću ni da pokušavam jer nemam uspjeh. Zato što bih ja morao da stanem u red i za ljudi koji su sigurno nekvalifikovani odnosu na mene, ali su kvalifikovani po partijskoj liniji. I on će svako dobiti posao. Zašto meni treba to neko stresiranje i nerviranje kad ja znam da neću dobiti svoje radno mjesto, idem da potražim dolje. I onda imate situaciju, na primjer, da u Trebinju neki radnik radi u javnoj upravi za 900 ili 1000 maraka, a imate situaciju da u Dubrovniku neko radi u konzumu za 1100 evra. E pa to je razlika. To je razlika. I to je dakle suština što su ljudi. Razlika. To je ogromna razlika. A pritom, šta je zapravo glavna pouka svega ovoga? Ljudi koji rade u Dubrovniku, imaju benefit da noći u trebinju da svoje novce troše u trebinju pa ako smo rekli da nekih deset ili nešto preko toga posto dakle tri ili četiri tisuća ljudi koji živi u našem gradu svakodnevno radi u dubrovniku nek prosječno prima hiljadu eura prosječno pa to je dakle tri ili četiri milijuna eura koje se slije u naš grad jer ti se novci troše kod nas Mada, Boga mi, u posljednje vrijeme, ako pričamo o tim cijenama i potrošnji, vrlo je Dubrovnik primamljiviji u odnosu na to. Ne mislim naravno na smještaj ili na nešto slično, ali mislim na svakodnevnu kupovinu po prodajnim objektima nego Trebinje što je. Sličan sa Trebinjem, Dubrovnik. Čak vrlo povoljniji. Čak vrlo povoljni. Imate situaciju da vrlo često u Kauflandu, Lidlu ili nekim objektima u Dubrovniku bude akcija na meso koje je po duplo višoj cijeni u Trebinju. To je onaj grad sa svih svjetskih lista kao najskuplji na svijetu tako je to je grad sa svih svjetskih lista kao najskuplji na svijetu koji vrlo često ima svoje jedan akcije od najskupljih. tako je tako, je, tako je. jedan od najskupljih hvala Ova, koji, ima svoje, koji ima svoje akcije u svojim o, objektima gdje naši ljudi koji rade dolje također vrlo često mogu donijeti kući neki proizvod koji je realno jeftiniji mi imamo neki, neku naviku da sjedimo u jednom kafiću u gradu gdje ako kupujete mlijeko u trebinju ono košta recimo dvije marke ili dvije tisuće deset a kupujete Dubrovnik, dubrovniku je marke i jer bude neka akcija Razumijete? Tako da vrlo često ti ljudi koji rade dolje donesu proizvode koji su povoljniji i jeftiniji u Dubrovniku nego u Trebljinu. Vi biste super prošli u Dubrovniku kao turistički vladić. Pa nisam razmišljao da se bavim... Radnik u turizmu. Da, nisam razmišljao da se bavim tim stvarima, iako sam, dok sam bio student, imao ponudu da se učlanim u jednu vrlo reprezentativnu... u Novom Sadu jest. i sada na doktorskim studiju. Tako je. Imao sam jednu ponudu da se učlanim u vrlo reprezentativnu turističku agenciju, jer obično ti istoričari, ljudi koji vladaju sa tim informacijama o prošlosti, sadašnjosti, društvu, nekom mjestu i svemu tome, budu potencijalno plodni za turističke vodiče. Ali nisam se nikad nešto specijalno pronalazio u tome, zato što ja sam koncentrisan na moju sredinu. Lijepo je putovati, lijepo je bilaziti, ali konstantno putovati i bilaziti, pa treba i dosta čovjeku energije za te stvari. To sam rekao iz razloga što studirali ste dugo godina LTU u Novom Sadu, onda ta blizina Dubrovnika i Hrvatske i jedno od najpoznatijih mjesta na svijetu za, za turizam, a, ipak politika. I tu isto nalazim tu vezu da ste imali mnogo mogućnosti, a ipak ste se vratili u Hercegovinu i u Trebinje i odlučili da pokušate da promijenite neku stvar. Dole. Vidite, ono što je sigurno jeste da, ja, da sam imao zaista mnogo mogućnosti. Ja sam mogao odem na diametralno suprotne strane. Prvo taj povratak iz Novog Sada u Trebinje. Između ostalog je to nek to bude prva stvar. Dakle, ja sam odlučio da se vratim u svoje rodno mjesto. Zato što ja svoje rodno mjesto najviše na svijetu volim. Znate koliko je malo takvih ljudi? Pa ja pretpostavljam da ih je malo, ali barem nekih ima. Pa nek, neki, ima, ima tu dobra priča uh, koja nema veze sa ovim. Ja to navodim često kao primjer. Uh, u slučaju nekog požara na grani su sjedila dva goluba. Jedan od njih je otišao, odletio, uzeo kap vode i prostor na taj požar. Ovaj drugi mu je rekao, ti normalan. Šta to, toja kap vode mijenja ovom požaru? Uh -huh. Kaže on, nek vidi se koju sam stranu zauzeo. E tako je ista stvar. Dakle, vrlo malo ljudi bi se vratilo i vrlo malo mojih vršnjaka se vratilo. Generalno se vratilo. Šta znači vratilo? Neko se vratio zbog braka, neko zbog porodice, neko zbog nečega. Ja sam se također vratio u moj grad. Ja zaista volim moj grad. Ja sam rođen u tom gradu. Moja porodica živi tu. Ja sam vezan za svoju porodicu. Ja sam isto tako mogao da apliciram na stipendiju odem u Heidelberg. Odem na CDU u Beč. Potpuno, bez problema. Razumijete? Jer sam ispunjavao te uslove. Ispunjavao uslove svojim prosjekom i svojim znanjem. Ja sam mogao da to. Ja nisam to odlučio. Ja sam se vratio u svoju sredinu sa jednom namjerom. Da se borim da ta sredina dobije ono što zaslužuje. Ja ne kažem da sam ja ono što ne zaslužuje. Nemojte me pogrešno shvatiti. Da. Daleko od toga. Ali da dobije sistem koji treba da funkcioniše. Jer zaista je moguće. Zaista je moguće i to je moj osnovni cilj i zbog toga sam se ja vratio u Trebinje. od prije par dana kad smo saznali da ćete vi biti e, kandidat za gradonačelnika ispred vukanovićeve liste e, jeste prošli gradom jel je vam neko prišao jeste čuli šta kažu građani jesu iznenađeni nisu iznenađeni jel vas podržavaju ili su rekli mani se ti tog posla ja sam svakodnevno prisutan u gradu i ja Ispada sutra kažu. ja sutra kad bi bio hipotetički na bilo kojoj poziciji, poput pozicije gradonačelnika. Ja bih i dalje bio prisutan u gradu. Ja bih bio dostupan za sve ljude. Jer ja sam čovjek koji izlazi, sjedi, kreće se, sve ostalo. Reakcije na ovu kandidaturu su fantastične. Mi zaista gotovo da nemamo ni jedan negativni komentar. Gotovo da nemamo ni jedan negativni komentar. Dakle, ljudi su oduševljeni. Ja sam u trenucima, kad je objavljena kandidatura, bio u svom automobilu jer sam se vraćao sa ispita, sa doktorskih studija iz Novog Sada. Moj telefon je preplavilo 150 poruka i, ne znam, 20 poziva. Dakle, ljudi su zaista bili oduševljeni e, jer su u toj kandidaturi, naravno ljudi s kojima sam ja kontaktirao sad, ne znam no, za, ja. da sve ostale ljude, ovaj, u toj kandidaturi su vidjeli da ipak postoji nešto na što se može računati. Da ipak nije sve toliko crno, nego da postoji neko koji je to tako spreman, a ne treba mu, da se uhvati u borbu sa nečim što je loše u našem gradu. Lista za pravdu i red je mala stranka, šta god. Tako je. Jeste li u stanju da se izborite sa mašinerijom koja vlada oko vas? Ja sam rekao, SNSD je ozbiljna, ogromna politička stranka. Mnogo ljudi je tu uključeno. Ja sam vam rekao to i malo prije. Da biste krenuli u demontažu sistema, vi morate da počistite svoje dvorište. Osnovna ideja, ova naša ideja koja trenutno se vodimo njom, jeste da preuzmemo lokalnu upravu. Dakle, da se bavimo našim gradom da krenemo iz našeg rada i pokažemo primjerno da se neke stvari mogu rješavati. Nama je u potpunosti jasno, pazite, ja kao istoričar odlično znam kako funkcioniš partije. Razumijete? Jer mi danas imamo personifikaciju komunističke partije sa ljudima koji su povjerenici, sa ljudima koji su špijuni ili špiclovi, kako se nekada govorilo o austro -Ugrskoj. Dakle, ljudi koji vode informacije, pišu šta se dešava, sjedaju u kafićima potpuno onako neofirno i slušaju šta neko razgovara. To je normalna stvar i to je sve prisutno u društvu. Što bi rekli naši ljudi, služba radi posao uvijek. I to je uvijek tako. I nama je to jasno. Ali narod je ključan. Dakle, možete imati nevjerovatnu službu. Evo, neke historijske države su je imale i vi znate primjere isto kao i ja. I opet je narod presudio. Dakle, narod je taj koji se pita o svemu. I narod postavlja posljednju tačku na sve to. Ja čvrsto vjerujem tom narodu. Vjerujem da u našem gradu postoje ljudi koji su spremni da oni budu pitani za sve, a ne da im se servira informacija. Jer ja kad bih hipotetički obavljao neku funkciju, nikad ne bih rekao, znate, to sam ja tako odlučio. Ne, ajmo da vidimo. Ajmo da raspišemo da pitamo narod. Ajmo da pokažemo transparentne račune svima. Svima da pokažemo račune. Neka ljudi vide. Ajmo da napravimo sajt na kome će ljudi da vide sve ono što se tiče gradske uprave. Sve u potpunosti, na, na tri klika da vide gdje se troše njihovi novci. To nisu moji novci. Dakle, oni mene plaćaju. Razumijete? Dakle, to je moja osnovna ideja. Jeste transparentnost, oslonjenost na narod. Jer mi smo ipak pokret koji je iznikao iz naroda. To je i vama jasno. Jer mi nemamo partijsku infrastrukturu. I mi se ne bavimo tim stvarima. Razumijete? Dakle, mi nemamo instruirane... Ali ja vam neophodna za izbore? Hoćete li moći bez toga? Vidite, ja ne ulazim u to šta bi se moglo desiti u budućnosti. Da li bi ona bila neophodna za neke ozbiljnije stvari. Ali u ovim trenucima sada mi savršeno funkcionišemo. Pa i gradonačelničko mjesto je izuzetno ozbiljna stvar. Nisam mislio na to, nego sam mislio u smislu nekih organizacija odbora ozbiljnijih mm -hmm. po svim ostalim svim mjestima Republike Srpske. Mi naravno imamo svoje odbore po vrlo bitnim mjestima mm -hmm. Republike Srpskoj, tako da ovaj, mislim da bi to moglo funkcionisati u narodnom periodu. Pomislio sam da govorite o, o izborima. ne, ne. ne. Jeste u komunikaciji sa drugim kolegama iz opozicije. Šta očekujete na, tom, na toj relaciji? Pa vidite, mi smo u, ne mogu reći svakodnevno, ali smo u komunikaciji sa drugim kolegama iz opozicije i mi naravno očekujemo podršku jer to je stvar koja je već pričana. To je stvar koja je već pričana. Imaćemo u narednom periodu nekih internih sastanaka kako bi se neke stvari u potpunosti dogovorile, kako bi se ono, popeglali svi računi i sve ostalo što treba da bude u potpunosti jedna a, dobra situacija zapravo. A, I to je stvar koja je već unaprijed dogovorena. Mi u ovom trenutku znamo već informacije kada će da budu ti naredni sastanci. obavješteni smo, zajedno smo se dogovorili. Ovaj, tako da um, u komunikaciji smo gotovo svakodnevno i ovo je sve stvar uh, jedne ideje i priče koja treba da ide upravo ovakvim tokom. Priče koje se podudaraju jeste mlad čovjek, neistrošeno lice, uh, pametan obrazovan nema kako to naš narod kaže putera na glavu klikera u džepovima i tako dalje vidjeli smo uspjeh stanivukovića u banja luci sa sličnom pričom i petrovića u bijeljini sa sličnom pričom šta mislite o jednom šta o drugom pa ja mislim da neke stvari zaista u politici nisu predvidive neke stvari dakle ni taj Stani Vuković, ni petrović nisu bili u nekim situacijama sigurni šta im se može desiti u budućnosti ali ja mislim lično da je sve stvar... Jesu li vam negdje bili neka okosnica kao e, građani Banja Luke su krenuli za mladim kadrom, za neistrušenim ne. licem, za Petrovićem i građani Trebinja će krenuti za mnom? Ne, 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 ne. Ja nisam uopšte ušao sa, sa tom namjerom da ja gledam kakav je primjer nečega pored, pa se ja sad ja vodim tim primjerom. Prva stvar je uopšte ne uzimam za primjer gradonačelnika Banja Luke, uz dužno poštovanje, ja ne znam čovjeka lično, ne uzimam taj primjer ni u kom smislu, ni u, ni u realnom, ni u tom kojom vi govorite. Ovaj, mi smo u ovoj priči sa tim mladim kandidatom s namjerom jer očekujemo da su ljudi konačno spremni. Prva stvar da podrže nešto novo. Prva stvar da podrže nešto što im nije bilo toliko dostupno i servirano uvijek. Da podrže jedno potpuno novo lice koje će okupiti jedan tim ljudi. Dakle, ne jedan pojedinac. Nisam ja sadašnji generalni sekretar koji kaže tako će biti i niko drugačije. I onda ovi svi ostali kažu, e, mi smo se dogovorili, znate. Niste se vi dogovorili, nego vam je rečeno. Ne. Tim ljudi koji bi se okupio oko ove ideje bi zajedno vodio i upravljao nekim stvarima. Razumijete, dakle osnovna stvar jeste tim ljudi. I samo tim ljudi ne mogu ja biti pametan za sve. Bez obzira na moju školu, diplomu ja nisam rob svom prosjeku jedan posto u bukvalnom smislu nisam uopšte rob tome i ja nisam to uopšte svjetan čovjek ja sam samo kritičan u redu je nešto smo radili da ne valja kažete izvolite jer kažete šta ne valja nema problema oko toga sve ćemo se dogovoriti sve će funkcionirati tim ljudi koji se okupi da bi radio neke stvari je najbolja poruka kako će narodna riječ biti ta koja je tu. Šta mislite kako Petrović vodi bijeljinu? Pa ja mislim da je njemu jako nezgodno. Što, zato što mu je nezgodno? Da, zato što je njegov problem bila skupštinska većina. I čovjek je bio u tom problemu. Jer običnom, običnom narodu je vrlo teško objasniti... I Vukoviću je problem s Dupštenskom Naravno, nego pitali ste me za Petrovića. Možda će to i vama biti problem. Možda. Ja ne ulazim u to. Možda. U istoriji ne postoji šta bi bilo kad bi bilo. A ja sam istoričar. Tako da ja ne znam šta će biti. Šta god da bude, borit ćemo se protiv toga. Ali u suštini, običnom građaninu je nemoguće objasniti... Ne, ne nemoguće, nego vrlo teško je objasniti da vi kao gradonačelnik niste glavni u nečemu. Postoje odluke koje donosi gradonačelnik i odluke koje donosi skupština. I to je normalna stvar. Mislim da je njemu u tom dijelu gdje se odnosi na skupštinu sa većinom koja nije njegove orijentacije ili nečega sličnog, vrlo nezgodno. Ali ja koliko vidim, on ipak se bori sa tim stvarima. Ipak funkcionira. Jeste li spremni na kompromise da, ako budete gradonačelnik, ipak nekako sarađujete sa skupštinom u kojoj, recimo, neće sjediti sve vaši istomišljenici? Politike nema bez kompromisa. Ali sa određenim ljudima nema razgovora. I to je moja poruka. A koji su to ljudi? Pa vidit ćemo kad dođe vrijeme za to. Ali dakle, sa određenim grupacijama ne postoji opcija za kompromis. Ali ponavljam, politike nema bez kompromisa. Neke stvari koje su u interesu naroda, pa vi ih morate uraditi. Prosto ne, ja ne bih se mogao oglednuti da ih ne uradim. Ne mogu ja uvesti grad u takvu vrstu krize. Uvesti grad u takvu vrstu krize. Ali u svakom slučaju, kažem, sa određenim grupacijama nema kompromisa. Vraćamo se ponovo na ono otvaranje semafora i tako dalje. Kako smo mi kao društvo i kao građani, jesmo li se sami doveli ili smo mi dovedeni u tu situaciju da se obradujemo jednom semaforu ili da se obradujemo pokošenoj travi u parku ili zatvorenom bazenu, a živimo u Trebinju, recimo, normalno je da imaju možda i dva, tri bazena zatvorena uz Trebišnjicu jeste to bi bile neke normalne stvari u e, normalnim ko, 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 ko nam je postavio tu zamku pa smo mi u to upali neko ili mi sami sebi kako smo to dopustili što smo to dopustili pa vidite te stvari su vrlo onako indikativne za neku priču ali se radi o tome da um, vrlo je teško procijeniti da li je sam narod doveo sebe u neku situaciju ili su ipak ti pojedinci ali ja čvrsto vjerujem da su pojedinci zato što i pa glasa za te pojedince pa netko i glasa za te pojedince ali neke grupacije treba ipak razumjeti u nekom smislu a šta to treba da znači to treba da znači da su neki ljudi ucijenjeni znate pa neko je sam sebi dozvolio da bude ucijenjen imajte to na umu dakle sam sebi je čovjek dozvolio da bude ucijenjen mogao je da bude slobodan dostojanstven da ne bude ucijenjen da se ne bavi u, u tom smislu. Tako da ja mislim da su ti pojedinci saista doveli narod na rub egzistencije. Zato što je njima uvijek malo. Znate, kumova, djeverova, ovih pašenoga i svega toga koji trebaju da se namire prije svega ostalog, nikad nije dosta. Nikad nije dosta i uvijek njih treba namiriti. I sve dok su oni ne namire sebe, svoje interese, interese svog drugog, trećeg koljena, svog komšije ili nečega sličnog, te stvari će se dešavati. Ali to se mora prekinuti to se mi mora jesmo prekiditi. li mi dru kao društvo uopšte spremni za te rezove za te prekide ili smo uljuljkani pa ja mislim da je ovo sadašnje društvo i ovaj naboj koji se dešava u našoj sredini došao do granice pucanja do granice pucanja stvar je egzistencija za neke ljude A ako ti ljudi nisu spremni da se bore za svoju egzistenciju sa opcijom koja im se nudi nevezano za politiku može biti neka druga sfera potpuno je svejedno ja ne mogu tu pomoći. Ja zaista nisam mađioničar. Ja ne kažem sutra, kad bih ja radio neke stvari u vezi sa gradskom administracijom, da bih ja bio mađioničar jednim štapićem sredio sve stvari. Pa ne, treba ipak proći vremena. Treba proći vremena, ali neke stvari treba srediti. I neke stvari se zaista samo dogovorno mogu rješavati. I to je osnovna pojenta čitave ove priče. A to, dakle, vraćam se na ovu priču, mislim da su ipak pojedinci. Da su pojedinci ti koji su uveli ovaj narod u ovakvo stanje. I onaj narod prosto u jednom trenutku zapao u apatiju. Da li je to stvar svjetske krize, da li je stvar problema porodičnih, da li je stvar ličnih interesa, sukoba, frakcija? Ja ne mogu ući u to. Ali ovaj narod se nalazi u apatiji i ja se nadam da je narod spreman da iz nje izađe, barem na lokalu. Ako mi pokažemo primjer sa lokalnog područja mislim da ćemo postaviti standard. Jer ima taj narod vremena da čeka, koliko još treba da čeka i još jedno veće i, i pitanje Jeste ta statistika, moram ovo pročitati, Centar ekspertize za stanovništvo i migracije, ljudski kapital za 21. vijek, još 2019. godine za Bosnu i Hercegovinu je predvidio da bi do 2060. mogla da izgubi čak 75% stanovništva. To je moguće. Znači 2019. sad je 2023. Ovo stanje se nagore promijenilo koliko god hoćete puta. Tako je. I ko će sad ostati u ovoj Bosni i Hercegovini, u tom trebinju, u ovoj bijeljini, nas da gleda, vas dole da podrži i tako dalje. Pa evo imate uvijek primjer da će neko ostati. Ja vam svjedočim, preko puta vas sjedim, da će ostati. Ja se nadam da ja svojim angažovanjem mogu povući dobar broj ljudi. Dobar Jeste broj ljudi li u Kakvo je raspoloženje mladih ljudi? A raspoloženje mladih ljudi je ovako kako vam ja govorim. Vjerujte mi, u velikoj većini. U velikoj većini. Što onda nisu glasniji? Ja mislim da su mladi ljudi u jednom trenutku došli u poziciju da a, prepuste politiku političarima. A ti naši političari su loši. I zaista to svjedočimo da su loši. Ja, ti mladi ljudi dođu do abstinencije, da li ne žele da izađe na izbore, gdje izađe starija grupacija ljudi koja je nečim instruirana ili ne, ne mora biti instruirana, može biti nečim oduševljena. Možda im se nešto servira preko medijskog servisa. Možda ljudi nemaju priliku da vide drugu informaciju. Ja ne ulazim u to. Ali dakle, oni odrede kako će meni izgledati život. Jer moj drugar, koji ima 25 godina, kaže mene izbori ne interesuju. Ja neću da izađem na izbore. To mene ne zanima. Ja se bavim nekim drugim stvarima. Ali njegova baka će izaći i zaokružit će možda ono što njemu ne odgovara. A on nije izašao. Dakle, mladi ljudi ipak moraju imati angažman. I ja mislim da je došlo pravo vrijeme da se mladi ljudi angažuju. Konačno da se angažuju jer stvar je njihovih života. Pazite, biološki sad kuca u našu korist. Mi smo mlađi ljudi, osim nekih ekstremnih situacija. Pa mi se moramo boriti za svoju poziciju. Vi ste pročitali zanimljive podatke, imam još zanimljivije. U odnosu na deset godina mi smo izgubili 18.000 studenta. 18.000 studenata za deset godina. Ako se smatra da je rekordan broj studenata u Republici Srpskoj bio između 2011. i 2013. sa nekih 40 i nešto hiljada, pa mi smo danas na 18.000 brojeva manje nego tada. Zato što mladi ljudi ili idu odavde, ili su došli do one maksime šta će mi fakultet. Ja ne mogu reći da sebe preispitujem, ni u ludilu. Isto bi stvar uradio u bukvalnom smislu. Ali dovedeni su politički u situaciju da je potpuno svedno jel imate državni fakultet ili imate privatni fakultet, da li ste sposobni ili niste sposobni, jeste li školovani ili niste školovani, bitno je da li ste podobni. E to je problem. Uh -huh. Dakle, za mene je veći problem što imamo 18.000 manje studenata nego ta brojka stanovništva. To je, to je veći problem. Dakle, mi imamo problem sa akademskom zajednicom. Pa ti će profesor izgubiti posao na fakultetu. Nek se upiše par godina zaredom, po dva, tri studenta na odsjek za istoriju u nekom našem fakultetu, oni će se ugasiti. A zašto ti profesori čute? Ja se vrlo pitam i ne mogu zaista da dođem do odgovora. Zašto ste naša ekonomiska... Jeste pitali ekranika... ikad jednog profesora zašto čutite? Pa, ja Evo djel... u ovoj emisiji je jedan poznati banja lučki univerzitetski profesor pozivan više puta, vrlo aktivan na društvenim mrežama. Uvijek je izmislio neki razlog da ne dođe u ovu emisiju. Ja pretpostavljam da se ljudi plaše za svoju poziciju, za neki svoj posao, za interese svoje porodice. Ja zaista ne ulazim u to. Ali to je stvar njihovog ličnog stava. A ostali, to je um, jedan primjer. Um, tako unijer. sam i počeo. Tako sam i počeo da vam kažem. Ne mogu zaista da procijenim zašto akademska elita ćuti. Čim su kupljeni? Da li su pozicijama? Da li su predavanjima plaćenim ili nečim sličnim, ne znam i ne ulazim u to. Dakle, to nije spektar mog interesovanja u tom smislu. Ali mi je nejasno da aminuju sistem koji je zaista pogrešan. Ja sam jedne prilike imao priliku da razgovaram sa profesorom koji je doduše u Srbiji, koji nije ovdje, koji mi jedne prilike rekao ne možete napadati usta koja vam daju hljeb. To je. Pa dobro, i vi radite u prosjeti. Rekli Naravno. ste na početku ove emisije da se ne bojite za po svoju poziciju u srednjoj školi u kojoj radite. Ne, osnovno je. Osnovno ja se, je. Ja se Zašto bi da... se onda neki profesor univerzitetski plašio od da li će mu bilo koja partija... A to ide. je razlika između mene i njega, razumijete? Razlika je u tome što se ja ne plašim. Zato što ja nisam rob fakultetu, ništa me to ne znači. Ja ću sutra vrlo gospodski da obučem kombinezon i radim stvari koje mi se sviđaju. Otići u Dubrovnik, u redu. Ali prvo hoću da se borim. I to je moja stvar. Hoću da se borim za plemenitu ideju. Ja ako vidim da ova ideja nije plemenita, ja se neću boriti za nju. I to je vrlo crno na bijelo. Zašto taj čovjek ima taj stav? Ja ne ulazim u to, ali to nije moj stav. To nije moj stav. Zato što taj hljeb koji on jede pa sam sebi je bezbjedio. On se sam školovao da zarađuje svoj hljeb, ne da je mu nitko natacni to. Zašto ima takav stav? Ja ne mogu ući u to. Zašto akademska zajednica ćuti? Pa to je pitanje koje vi novinari morate mnogo puta da postavite. Mnogo puta. I morate da insistirate Možemo na tome. Možemo mi da pitamo koliko hoćemo kad Znam. odgovora za druge strane Pa nema. Budite, budite navalentni u tom smislu. Dakle, akademska zajednica ili akademska elita mora progovoriti. Jer oni su svjedoci mnogih stvari. I oni imaju pravo da pričaju mnogim stvarima. Bilo bi vrijeme da propričaju. Kako ocjenjujete stanje u našem obrazovanju? Pa stanje u našem obrazovanju, po mom ličnom mišljenju, kao čovjek iz tog sektora. Jasno, kao čovjek iz te struke mogu reći da nije najzadovoljavajuće. To je potpuno jasno. Obrazovanje nam je u boljem smislu ruinirano. Došli ste u situaciju... A je li to odgovor leži ovom prethodno rečeno. To može biti vaš Ja kažem, prošle godine sam došao u srednju školu i suočio sam se sa situacijom, da mi je rečeno pravilnikom, ne smiješ da izbaciš učenika sa časa, zato što ako njega udari auto pred školom ja sam kriv jer sam ga izbacio e onda se dešava sljedeća stvar pojavi se učenik koji je hiperaktivan Dobro. i taj hiperaktivni učenik vam pravi problem na času i vi ako njega upišete u dnevnik i date mu neopravdan a ne izbacite ga iz učionice vi niste ništa postigli jer on sa neopravdanim koji je upisan u dnevnik nastavlja da radi istu stvar dakle zakon uredba pravilnik koji je napravljen bi napravljen katastrofalno i vi ste vezanih ruku. Vi ste vezanih ruku. Imate situaciju ako date jedinicu i ako hoćete nekoga da oborite sa jedinicom, jer zaista ne zna, neće da izađe pred tablu. I on kaže, ne zanima, upišem jedinicu. Ja upišem tu jedinicu. Vi morate odmah početi da mu držite dopunsku nastavu. I istu stvar mu tu pričate na dopunskoj nastavi i njega i dalje to isto ne interesuje. I na kraju se pojavi čovjek koji izađe na ispit, razredni koji polaže i neki drugi čovjek iz komisije mu piše dva jer šta ćeš se nekom zamjerat pusti dijete, nek prođe i sve ostalo. I šta mi pravimo time? Ja mislim da pravimo medveđu uslugu. Mi pravimo, mi pravimo primjer ljudi koji neće biti sposobni da se bore za sebe, nego će reći pa ja sam se provukao. Ja sam se provukao pa tako će možda biti na poslu. Tako će možda biti na konkursu. Još ako me podrži stranka, mi imamo sad situaciju da je jedan učenik mladi aktivista. I to po školi priča. Politika u školi je zabranjena. Ali on tako znate. Jesi naučio lekciju ne bi se moglo ići da sam naučio. <laughs> on ima svoj stav, razumijete, jer toga uče na akademiji. Pa takve stvari su dovele ovo školstvo ovdje i možda su takvi kadrovi koji se proizvode na taj način doveli ovaj sistem ovdje. A kakav je onda status pro, uh, prosvjetnih radnika? Pa status prosvjetnih radnika je loš. Jer ljudi svi misle sljedeću stvar. Ljudi misle e, ti si profesor u školi, ti radiš 3-4 sata dnevno, imaš vikende, imaš cijelo ljeto, imaš zimu, proljetni raspust. To je prvo što učar. pomislimo prvo što svi kada po se Ali ljudi, morate biti svjesni. Ja molim gledalce da budu svjesni. Da jedan profesor, isto koliko drži nastavu u školi, toliko ima i pripreme, jedan profesor je opterećen administracijom. Moja koleginica je imala priliku da kaže ja nisam administrativni radnik, nego profesor. Dakle, od vas se očekuje, molim vas, ovo je, ovo je toliko bitno, dakle od vas se očekuje da vi na jedan čas dođete i normalno je da imate godišnji plan i uz godišnji plan imate operativni plan ali vas administracijski tjeraju da za svaki čas napišete pripremu i ta priprema se nekad piše po pola sata po času razumijete ta priprema je najveći apsurd koji postoji trenutno zato što vi donesete papire na kojima piše nastavna tema jedinica datum sve ostalo razradite nastavnu jedinicu i nikad ne održite isti čas jer nekad nešto zaboravite, nekad vas digresija odvede u drugu stranu, nekad vas neko navede na nešto potpuno drugo, nekad ste prosto sami od sebe rekli neka stvar je bitna, neka stvar nije bitna. I radnici u školama su opterećeni administracijom. Oni zaista pišu sve te stvari i koliko su u školi, toliko su aktivni van škole, pa gdje su ti kontrolni, ispravljanje, pismene, ružan rukopis, ovakav ili onakav? I dolazi radnik u situaciju da se suočava sa tim stavom koji ste vi rekli. Mi svi pomislimo, a ti si profesor u školi, imaš cijelo ljeto. Pa to nije tako. To je zaista nije tako. Za 1500 maraka, osnovno neke plate sa punim fondom časova, toliko posla, toliko intelektualnog napora, vi dolazite u neku situaciju sljedećeg primjera. na Čovjek koji radi u marketu, on ima svoj sektor, i njemu je bitno u tom sektoru da su jane, jamnice i ostale poredjane po redu. Dobro. I to je njegova njegov bitnost posla. Ako ja na času, posle 15 minuta, vidim da mene učenici ne prate, da su potpuno osudni, da je to nezanimljivo, ja sekundarno u glavi moram da se premotavam, da pričam neku anegdotu. Možda je nemam u tom trenutku. Neka tema, nema anegdotu. Neka tema, nema neki skandal. Razumijete? I to, djeci, bude nezanimljivo. I vi ste u naporu da stvari sekundarno rješavate, u sav ovaj administrativni napor, u sve te silne sjednice, u stručne radove i sve ostalo. Vi ste paralisani, a ne da imate toliko slobodnog vremena koliko ljudi generalno misle. Razgovor nastavljamo odmah nakon reklama. Poštovani gledalci, pratite emisiju MAT. Vaši naš gost je večeras Lazar Radan, master istorije prosjek deset univerzitet uh, u Novom Sadu. Uh, hajde sada ovaj posljednji dio emisije da posvetimo istoriji, Jako ste uspješni u tome. Uh, prvi magistar istorije na univerzitetu u Novom Sadu. Uh, zašto istorija? Samo ću vas ispraviti. Najmlađi u tom trenutku. Najmlađi stoči. u tom trenutku. Je. Mogo je bilo Pardon. magistara i mastera. Zašto istorija? Uh, moja porodica ima zaista zanimljivu istoriju. Ja sam još kao dijete bio u situaciji da slušamo o nekim svojim precima koji su bili ili oficiri koji su bili ili komandanti nekih jedinica koji su učestvovali u nekim sukobima i meni su te priče još kao djetetu uvijek bile zanimljive. Ja sam se u njima pronalazio, to me uvijek interesovalo. Zanimalo me šta se dešavalo na tom selu. Zamišljao sam neko brdo pa kako ide vojska preko njega, šta se tačno desilo. I to je bila stvar koja je mene kupila da studiram historiju. Ja sam od osnovne škole upoznao se sa jednim fantastičnim čovjekom, to je bio moj razrednik u osnovnoj školi i ovom prilikom ga puno pozdravljam koji je svojim radom zapravo doprinio da ja još više zavolim istoriju. Ja sam u sedmom razredu osvojio neko mjesto na takmičenju koje je za mene bilo vrlo zanimljivo. Bilo mi je primamljivo. Ja sam uvijek sa strane nešto piskarao. Bavio se nekim stvarima, zanimljivim, neka intriga koja se dešavala, neki fetiš koji je bitan za neku porodicu istorijsku, za neki događaj, za nešto slično. Da bih ja ovaj, već poslije osnovne škole, to tokom osnovne škole, bio u potpunosti siguran da ću da upišem istoriju. Meni je u srednjoškolskom obrazovanju trebao samo stepen četvrti stručne spreme da bih ja mogao, ovaj, dakle trebala mi samo četvrogodišnja srednja škola, da bih mogao da upišem istoriju. Ja sam završio ekonomsku školu. Zanimljivi su mi ekonomski tokovi, vrlo zanimljivi u tom smislu. Bio sam odličan učenik i u srednjoj školi. Ovaj, izabrao sam da upišem istoriju, iako sam imao samo godinu dana. Dakle, samo godinu dana, ali to nije stvorilo problem da ima maksimalne bodove na, na prijemnom, jer sam se zaista interesovao za to. Istorija, zbog porodične priče, zbog odnosa u društvu, zbog toga što je istorija a, učiteljica života. Zaista učiteljica života. Mnogo primjera, mnogo stvari. Ne kažem, nisam pristalica ideje, i normalan naučnik ne može biti pristalica ideje da se istorija ponavlja. Postoje ciklični krugovi gdje situacije liče jedna na drugu. I to je mm -hmm. normalna stvar. Ali ovaj, zaista istorija zbog toga što toliko primjera, toliko stvari, toliko primjenjivih stvari danas možemo pronaći u toj dubini istorije. Svi kada pomenu istoriju, kažu učiteljica života, a šta ovako vidite oko sebe, šta čujete, je li nas naučila nečemu? <laughs> to je zanimljivo Jesmo pitanje. li dobro savladali to? To je zanimljivo pitanje. E, mislim da i nismo dobro savladali, zato što većina djece s kojim ja imam kontakt, s kojima ja pričam, meni kažu, a ne, isto je nauka u kojoj mrtvi muče žive. Znate, to je istorija. To je percepcija istorije iz dječjeg pogleda. Ali ovaj, ja ne znam da li mrtvi muče žive u istoriji u svemu tome, ali ja mislim da je učiteljica života, zato što bi ona trebala da postavi norme ukoliko se ona izučava. Ja sam bio u situaciji da predajem predmet uh, u jednom razredu gdje sam uh, djeci pokušavao objasniti nije istorija najbitnija stvar na svijetu. Bitni su jezici. Bitni su ostali predmeti no. i sve ostalo. Ali istorija vam navodi neke primjere i standarde kako je neko mogao ići jednom stranom, a nije otišao tom stranom. Mi ne znamo šta će biti u budućnosti. Ali u istoriji imamo toliko primjera da možemo na osnovu primjera, dakle pametan čovjek radi na osnovu tuđih primjera. Budala radi na osnovu svojih primjera, je li tako? Uh -huh. Dakle, pametan čovjek može da sagleda tuđije primjere. Istorija je toliko bogata. Nije istorija samo dnevno politička stvar, činjenična stvar. Ne, istorija je lijepa priča lijepa priča u kojoj se može provaliti mnogo bitnih stvari. Istorija društvenog života, svakodnevnice, svega toga. Toliko primjera da biste vi znali kako masa reaguje, kako se neko postavio, da li je neka situacija ovakva bila ili nije, da li je realno očekivati. Dakle, bez istorije, kao temelja, nema priče o geopolitici. Razumijete? Nema priče o politici. Nema priče o geografiji. To su takve stvari. I istorija je vrlo bitna. Da li je naučila neke ljude kod nas, nisam siguran. E sad, ako ih nije naučila, a oni rukovode nama, kako onda mi da se nadamo boljoj nekoj budućnosti? Uh, birajte bolje. Birajte bolje. Izaberite ljude koji će biti spremni da sagledaju situacije. Pa, koji će ne. biti spremni da vama serviraju ono što ih hoćete. Da pa, budu dok ljudi ne izaberemo? Pa dok ne izaberemo, ja zaista ne znam šta se treba desiti. Ali ja se nadam da ovaj narod konačno treba da ima viziju ili ideju da kroz ljude koji se njima nude kao njihovi predstavnici zaista realni njihovi predstavnici odozdo iz naroda dakle ja nisam došao u priču o tajkunskoj priči ili nečemu sličnom dakle predstavnik naroda vam nudi opciju da imate svoj glas u svakom trenutku e to narod treba da prihvati nadam se nadam se godinama ste u istoriji i sada kada znate svu našu prošlost kao naroda je li jače svjetlo u našoj prošlosti ili se naslučuje da će biti jače svjetlo u budućnosti? Ne mogu reći da znam sve. To što ste vi rekli kad ste postavili pitanje. Uvijek se istoričaru treba naći i može naći pitanje koje on ne zna ili stvar koju ne zna. Ali srpski narod ima zaista svjetlu prošlost. Svjetlu prošlost u vidu viteštva, borbi, državnosti i svega toga. Međutim, nekako u srpskom narodu uvijek isplivavaju ljudi koji sve to uredno ruiniraju na neki način. Ja mislim da u ovom trenutku ako bi uh, ljudi podržali neku plemenitu ideju, ako bi ljudi bili spremni da neke stvari podrže u smislu novih mladih snaga, uh, mladosti, dakle ljudi koji će biti spremni da neke stvari rješavaju, da neke stvari ispunjavaju i sve ostalo, mislim da je svjetlija perspektiva u našoj budućnosti. Ako mi ne budemo išli tim pravcem ne govorimo lično ime, potpuno je svedno tko gdje sjedi, potpuno zaista svedno, ako ljudi ne budu išli tim pravcem, ako su ne budu vodili tim idejama, bojim se da će prošlost nam vladati budućnost. Istorija, to sam baš govorio djeci u šestom razredu, se ne bavi budućnošću dok se ne desi. Kad se nešto desi, kao događajni dio, onda istorija počinje se baviti njim. Ja bih volio da narod shvati da postoji realna opcija da se dobra stvar desi, kako bi ta budućnost u jednom trenutku postala malo svjetlija. A šta kaže istorija? Mogu li Srbi sami ili nam uvijek treba neki sa strane? Se zavisi da... i u kom smislu. U bilo kom. Pa, u mi... rukovođenju, u ekonomiji, u državnosti, u svemu. Mi smo imali toliko reprezentativnih... Riječ njim. stranci je, ja mislim, najčešće izgovorena riječ u Bosni i Hercegovini u posljednjih 20 godina. Rat i stranci. Sasvim sigurno sasvim sigurno. Možda u posljednjem i korupcija. I, i korupcija, tako da. Ovaj, možemo li da, mi onda sami? Ja mislim da ovaj narod ima dovoljne kapacitete da se samostalno pita o svojim pitanjima. To ne znači u spoljno-političkom planu. Jer vi prostor u nekim situacijama ne možete bez nekih drugih ljudi. Bez tih stranaca ili nečega sličnog. Ali ovaj narod ovdje pa je dovoljan je sam sebi. Imamo toliko bogatu istoriju, toliko pozitivnih primjera naših vrhunskih naučnika, Ljudi koji su se toliko dokazali u nauci, u politici, u sportu, u svemu tome. Pa zar iko ima da misli da ovaj narod ne može sam sa sobom s obzirom na sve te istorijske rezultate i uspjehe. Ja mislim da ovaj narod izuzetno može da funkcioniše sam sa sobom, ali rekao sam malo prije, politike nema bez kompromisa. Mnogih stvari nema bez kompromisa. To što ste vi fantastičan naučnik, ako ne govorite engleski jezik i ne objavljujete radove u reprezentativnim evropskim časopisima, za vas niko neće čuti. Dakle, neophodno vam je da budete u saradnji sa nekim. To ne znači da ste vi loš, pa vam treba neki mentor ili tutor, što se kod nas dešava trebno sada. Ali to znači da ste vi prinuđeni na saradnju i vi treba da sarađujete. Kad kažem vi, mislim na sve nas generalno, ne mislim na vas pojedinačno. Tako da mislim da narod može da funkcioniše samostalno. To smo dokazivali u istoriji, ali je uvijek saradnja sa nekim dobrodošla u pozitivnom smislu. E kako će onda u ovoj našoj tako komplikovanoj državi Bosni i Hercegovini, kako onda da, da se funkcioniše. Dođe Lazar iz Republike Srpske koji je spreman na kompromis, ali ga u Sarajevu dočeka Damir koji nije spreman ili obrnuto sve jedno je. Pa eto, ja se nadam da će uh, narodna masa da izabere i Lazara iz Federacije ili Sarajeva. Pa da će ta dvojica ljudi, uopšte nebitno što je uzeto ime Lazar, da se susretnu na nekim svojim idejama. Dakle, ova zemlja ima toliko potencijala i toliko pozitivnih stvari iz nje može da se izvuče. Toliko možemo da budemo reprezentativni. Zaista mislite da možemo svega da se oslobodimo ili bar da ostavimo po strani što nam se desilo u istoriji da bismo gradili bolju budućnost? Ako dođu mlade generacije koje nisu opterećene tim što nam se desilo u skorijoj prošlosti, one sigurno mogu. Ja sam čovjek koji je rođen 1998. Ja nisam opterećen hipotekom rata hipotekom zločina ili nečega sličnog. Moje, moje nije, moj spektar djelatnosti nije to. Mladi ljudi koji nemaju opterećenje nečim od toga mogu da izvuku ovu zemlju iz nečega. Dakle, ljudi koji nisu opterećeni hipotekama sukoba, ratova, razdvajanja na nekoj nacionalnoj osnovi ili svemu tome. Pa ne. Ti, ti ljudi samo trebaju da vole svoju državu. I bit će sve dobro. I mislite da takvih ima? Ja mislim da ih ima. Mislim da ih ima, ali dok se ne razbije stereotip da takvi ljudi isto mogu da rade neku pozitivnu stvar. Da takvi ljudi mogu da vode državu, da takvi ljudi mogu da vode grad, da vode instituciju. Potpuno je svedno da krenemo od samog dna. Razumijete? Dok se taj stereotip ne, ne razbije, mi ćemo ići ovom stramputicom kojom idemo. Ali mladi ljudi, pa evo ja vam sjedočim, ja se sjedim preko puta vas. Dakle, mladi ljudi koji nisu opterećeni tim stvarima, a koji znaju te stvari, ali nisu opterećeni njima, su realan primjer da se ovdje može napraviti fantastičan uslov za život. A ne daju vam ovi stari nešto pretjerano? Kao da se boje mladih ljudi. Evo, nedavno je uh, na čelu SNSD-a ponovo izabran gospodin Dodik, na čelu HDZ Bosne i Hercegovine gospodin Čović, gospodin Izabjegović je vjerovatno biti ponovo izabran na čelo SDA. Uh, vidite, ja sam se rodio 1998. Tad je na uh, jednom billboardu bila glava koja je bila crna. Kosa mu je bila crna. Sad mu je malo sjeda kosa, vjerojatno s godinama, ali ista glava na billboardu. <laughs> dakle, mi imamo situaciju od kontinuiteta i te stvari samo idu s tramputicom. Mi nemamo progresiju. Koja je samo degresija u društvu funkcioniše. Ali ljudi biraju takvu neku vrstu vlasti. Razumijete? E sad, sad imate priliku. Nije sjeda glava mjerilo mudrosti. Da me neko ne shvati pogrešno. Nije uvijek najpametniji i najstariji čovjek. To je normalna stvar. Dakle, vi imate priliku da pustite stvar mladim ljudima. Vidite, često neki ljudi kod nas generalizuju. Kažu, meni su svi isti. Meni su potpuno svi isti. Jesu vama svi političari isti? nikada imali to mišljenje? Ma ne, ja nisam nikada imao to mišljenje. Jer ja krećem od sebe. Pa ne mogu ja biti isti kao neko drugi. nije niko isti. Razumijete? Dakle, nisu svi ljudi isti. A onda ako ljudi reaguju na način, znate, svi su isti i tako stvari funkcionišu jer su svi isti. Evo ako su svi isti, možete uraditi nakaradnu stvar. Glasajte za druge ako su oni svi isti. Ali možete raditi pozitivnu stvar. Ajde da vidimo da li su svi isti. Pa dajmo priliku. Pa ako ne budu isti, ajde da se vratimo na staro. Imate opciju. Dakle, ljudi uvijek imaju opciju. Samo što ovaj Rim je preživio i Kaligulu i Nerona, ali i nestalo ljudi. Razumijete? Morate djelovati brže. Brže. I to je jedna stvar. Biološki sad kuca u našu korist. Ali ako ne požurimo u nekim promjenama, pa mi ćemo postati prezadužena zemlja zemlja bez stanovništva zemlja gdje će kao što je za grad trebinje na primjer neka agencija europska objavila da je to idealno mjesto za penzionere <laughs> šta ćemo sa ovim mladim ljudima lijepo što je idealno mjesto za penzionere ja imam baku koja živi sa mnom u kući super imaće će priliku da se kreće po gradu i uživa na, na, na tom mjestu kao penzionerka šta ću ja šta će moj prijatelj šta će moj komšija šta će biti sa mladim ljudima ajte ako već imate stereotip da su svi isti Dajte priliku mladim ljudima da vidimo jesu isti. Pa ne daju. Pa ne daju. Ja se nadam da će dati. Ja se nadam da će dati. Ja bih volio da dobiju mladi ljudi priliku. Ne moram to biti ja. Pa to je potpuno nebitno. Ali nek dođu mladi ljudi koji će pokušati da pokažu da li će stvari funkcionisati. I ako ne budu funkcionisale, e onda se i vratite na stare. Ko će nas onda tamo dočekati? To je razdoblje od koliko godina. Uh, pa, vi nemate sada pravo na grešku, hoću reći. Ja se trudim da pokažem... Vi i vaša generacija koja se uhvatila sad u ovo političko kolo nema pravo na grešku. Ja se trudim da ne pravim takvu istu grešku. I da pokažem da nisam čovjek koji će praviti grešku. Ja se trudim. Da li to narod interesuje ili ne, ja u ovom trenutku ne znam. Ali se nadam da će na osnovu mojih stavova, rezultata, ideja, ne samo mojih, nego tima čitavih ljudi, ne čak ni politički, nego na osnovu mladosti, da će ljudi biti spremni da kažu pa dobro, dosta smo mi podržavali neke ljude koji su dočekali uredne penzije sa visokim primanjima. Šta ćemo s našom omladinom? Svi nam čovječe odoše. Odoše listom. Neki drbukom za kruhom, neki razumno dostojanstvo. Razumijete? Ajde sad da pokažemo situaciju da smo i mi takvi da možemo da damo šansu drugačije. Ajde da vidimo da li će to funkcionisati. Šta je za vas Republika Srpska? Za mene je Republika Srpska moja otačbina koju puno volim. To je za mene Republika Srpska. Samo to? Zavisi u, zavis u smislu me pitate. Republika Srpska i kao geografija, i kao narod, i kao istorija. Republika i kao Srpska politici. je najveća pobjeda srpskog naroda u sukobima 90-ih u tome svemu. To je dakle ne najveća, nego jedina pobjeda srpskog naroda u sukobima 90-im. Nemojte me shvatiti pogrešno. Moj otac je borac prve kategorije koji je učestvovao u ratu, bio je mlađi od mene u tim trenucima, izbjegao je iz rata. Jasno mu je šta znači rat i sve ostalo. Ali Republika Srpska... Ja sam Srpska... Svim poginulog borca. A, eto. Dakle, Republika Srpska je uh, država koju su naši ljudi stvorili. Eto, vaš otac je dao živo za nju. Moj je prolio dosta svog zdravlja za istu. Danas je 80% mali razumijete. Ali se borio za ovu zemlju. I ja želim sada, u miru, kad su ti isti ljudi, moji i vaši roditelji, bili spremni da uzmu oružje i bore se za ovu zemlju, pa ja hoću u miru da se borim za nju. Za mene je Republika Srpska moja otadžbina gdje vidim tračak nade da naši ljudi sa ove strane Drine mogu da žive i uh, budu pripadnici svog naroda bez problema. To je za mene Republika Srpska. Što vam otac kaže danas? Moj otac meni kaže da podržava, ne samo otac, nego i majka, da ne bude samo da favorizuje moca. Oni će sigurno gledati ovu emisiju. Ovaj, oni me apsolutno podržavaju. Zato što je njima svjest... ja sam jedinac, ali ni u jednom trenutku svog života nisam bio razmožen. Ništa mi nije trebalo što nisu imala ostala djeca. Nisam imao priliku da imam, nisam to ni tražio. Ali ti ljudi su naviknuti da ja imam neki zdrav razum, koji realno tako i razmišljaju i oni kažu pa ako si ti tako odlučio pa mi vjerujemo da valjda nisi pogriješio i mi smo uz tebe dakle moji roditelji su apsolutno uzme podržavaju i moju priču i moju ideju drago im je što sam uspio ostvariti rezultate na školovanju jer su ipak oni ulagali u to ja sam imao priliku da svoju master tezu proširim i objavim pa sam na prvoj stranici moje knjige i posvetio zahvalnost mojim roditeljima koji su čitav svoj život utkali u moje postojanje i misija svih naših roditelja kad ljudi izađu zdravi u adolescenskom periodu, izađu normalni, naprave svoju porodicu, tu su naši roditelji završili misiju jer su izveli normalne ljude na put. Tako da, u mom slučaju, moji roditelji podržavaju priču koju ja hoću da implementiram. A šta vam otac kao borac prve kategorije kaže za Republiku Srpsku? Pa on kaže da ono što je bila njihova ideja ili ono što je njima servirano ili pričano, nije današnja stvar. Oni su kao mladi momci, moj otac je 71. godište, otišao je sa 20 godina u rat, nije imao puno 21 godinu. Ovaj, šta sam tada pitao? Razumijete, šta je on tada razumio? Kao momak od 20 godina koji je tek se skinuo sa služenja vojnog roka. Šta je on tačno razumio šta oni rade? Najbolji primjer onoga snimka iz Slovenije kada onaj kaže eto oni nas kao napade, a mi se kao branimo. Čovjeku je nejasno šta se dešava. Taj metež nejasnoće je uhvatio ozbiljne generacije. Neki je odveo u nepovrat, neki je ostavio sa teškoćama, a neki su izašli kao profiteri. To sve zavisi od pozicije do pozicije. Ja sam ponosan na ono što je radio moj otac, zato što je učestvovao u temeljima ove zemlje i ja hoću na naučnom doprinosu da učestvujem u temeljima, ne na samo naučnom, evo i političkom, u bilo kom, doprinosu opstanka ove zemlje. I on kaže da njegova uopšte ideja ili ono zašto su oni ratovali tada, danas nije ovako implementirano. Jer danas borci nisu nisu toliko um, zadovoljeni stvarima kojima bi trebali biti zadovoljeni jer ipak su oni stvorili ovu zemlju isto point. što sam pitao za republiku srpsku pitam vas i za srbiju šta vam je srbija srbija je matica srbija je matica svakom svom stanovniku srbinu to potpuno stoji kao takvo većina nas ima dvojno državljanstvo bavi se um, studira u srbiji u jednom trenutku života živi i radi u srbiji pa mi smo oslonjeni na srbiju i to je prosto tako i te stvari treba prihvatiti takve to ne znači da ja ne volim ovu državu daleko od toga ali samo kažem da je za mene Srbija matica jer ona je matica srpskog naroda i to je za mene Srbija a kao istoričara i kao mladog čovjeka pitam vas šta je za vas Kosovo a, I za Metohija, mene Kosovo i Metohija su za mene a, osnovni zavjet srpskog naroda sva srpska srednjovjekovna istorija kultura nasljeđe mit zavjet nalaze se na kosovu i Metohiji. ovi danas koji pa su srbi bez kosova i metohije pa srbi su bez kosova i metohije bez svog srca to je apsolutno ne postoje to je, to je moje mišljenje o kosovu dakle ja mislim da uh, današnja situacija je vrlo komplikovana ja se ne bih upuštao u geopolitičke analize. Ja se ne bavim ne tim stvarima. Čakujemo. Naravno. Ovaj, ali mislim da je današnja situacija vrlo komplikovana i ja se nadam da će neki ljudi koji se bave nekim odlukama i koji su na visokim pozicijama imati dovoljno pameti, mudrosti ili čega već, da neke stvari bolje ili dobro odrade, kako već da kažem, ali mislim da je Kosovo osnovna bit našeg postojanja. Kosovo i Metohija. Kosovo i Metohija. I kada je riječ o državama, namjerno sam posljednje ostavio da vas pitam što je za vas Bosna i Hercegovina. Za mene je Bosna i Hercegovina zemlja gdje sam rođen. Ja sam rođen u ovoj zemlji, ja nemam ništa protiv ove zemlje. To što danas, danas je nacionalizam toliko zloupotrebljen u političke svrhe da mi kao naučnici ili istoričari možemo da svjedočimo da nikad tako nije bilo. Pouzdano nikad ovako nije bilo. Danas na nacionalnoj priči hranite siromašan narod. Dakle, nacionalizam je hrana za siromašnog čovjeka. I današnje naše političke elite, koje drže vlast, evo, bogami i godinama, kod nas ovdje, prodaju tu nacionalističku priču. A to su zapravo nacionalisti na baterije. Nacionalizam je tako pozitivna pojava, kad ste vi rodoljub. Negativna je kad ste šovinista. Ja se bojim da definišem današnje ljude na svemu ovome. Danas, spočitavati tome, ako neko kaže za mene je Bosna i Hercegovina zemlja gdje sam ja rođen, da ste vi agentura Sarajeva, da vas plaćaju stranci i sve ostalo. Pa zar bi se ja prodao strancima? Zar bi ja kao čovjek koji je rođen u Hercegovini koji ponositi hercegovac? na čitavu ovu priču, koji prodaje upornu priču svojim kolegama na fakultetu u Vojvodini da je zapravo Hercegovina srpska zemlja, da je to bit srpskog postojanja Hercegovina, da je kod nas zaista bitno sve, da smo dali vrlo bitne ljude, da su vrlo bitni ljudi koji se danas nalaze u vjeri, nauci, svemu tome, kod srpskog naroda, porijeklom Hercegovici i sve ostalo. Zar bih ja trebao da budem neko koji će se nekome prodati, da bi mi neko spočitavao, eto što sam ja rođen u Bosni i Hercegovini, što volim tu državu, ne uh, u političkom smislu ovome koji oni misle da serviraju tu priču, ovaj, da sam ja kao sad neka agentura ili plaćenik ili nešto slično. E sada ono pitanje da li smo spremni da mijenjamo stvari, da li smo uopšte spremni da se odreknemo tih nacionalističkih priča koje su zloupotrebljene? Uh, ja ne Mi mislim... Ih vidimo već godinama kako se samo u krug okreću. Ja mislim da samo treba dovesti situaciju na čistac da te priče ne budu zloupotrebljavane. To što ja volim Srbiju, a živim u bosni i hercegovini i već zloupotrijebljene ja do kažem maksimum. mislim da ih treba dovesti na čistac sa novim generacijama koje nisu opterećene nekim stvarima da one ne budu zloupotrebljene. to što neko voli srbiju hrvatsku mađarsku norvešku potpuno je svejedno ne treba da bude minus nekome ne treba da bude nekome spočitavano dakle mlada generacija ljudi mi kao mladi ljudi trebamo da budemo oslobođeni tih stereotipa i nameta mi ne smijemo dozvoliti da nas takva priča u nečemu degradira i da nam čini situaciju da mi ne možemo da se izborimo a, sa tolikom dozom negativnog nacionalizma koji je zloupotrijebljen u političke svrhe. To je moje mišljenje. Bićete kandidat za gradonačelnika Trebinja. Hoćete li pobijediti na izborima koji slijede sljedeće godine? Da li ću ja pobijediti na izborima ili ne, zavisi od mnogo faktora. Osnovni faktor jeste kako će narod glasati. Ja se a, uzdam u Boga i u narod svoju, dakle dolazim, da će oni a, ipak prepoznati da u ovoj čitavoj mojoj priči i u narednih godinu dana kroz tu stvar koju budemo radili, a, pokušavali objasniti narodu i sve ostalo će imati a, u meni kandidata ili osobu ili gradonačelnika, potpuno je sve. Ja ne želim ništa da prejudiciram, ja nisam čovjek koji se bavi takvom vrstom mm -hmm. pretpostavke, ali želim da pošaljem jasnu poruku da će u meni imati sve ono što nisu imali u ovim ostalim. Ja sam čovjek iz naroda i ja sam uvijek prisutan u narodu. Ja svoju priču, istoriju, nauku, posao, sve gradimo dozdo, Pa narod je osnova svega. Čitav pokret je narodni pokret, čitava avangarda koja je okupljena u listi za pravdu i red su obični narodni ljudi, borci prve kategorije, udarni pješadinci, uposlenici javnih ustanova, obični ljudi, ne, ljudi koji nisu zaposleni, sve ostalo koji su svjesni potrebe da se angažuju. Dakle ja mislim da bi stanovnici mog rada konačno, konačno, mogli imati čovjeka koji će biti Uh, široko grud, da čuje svačiji glas, a ne samo glas ljudi koji su crveni ili koji su, ne znam, nekako. I što sada ako neko kaže ništa ti ne vjerujem? Uh, ja bih volio da ti ljudi koji meni ništa ne vjeruju pokušaju da se uh, zgaze i daju mi priliku. Da vide da ovo što ja pričam zaista nije stvar populističke priče. Ja sam običan čovjek, zaista običan čovjek, kao i svi moji stanovnici grada iz kojeg ja dolazim ja nisam opterećen materializmu. moj cilj nisu novci ja vozim svoj auto srednje vrijednosti i meni je potpuno svejedno meni je bitno da ja dođem od tačke a do tačke b helikopter Pa šta, šta će mi helikopter ja ne razumijem šta, šta je to dakle ti ljudi ako misle od banja luke do trebinje pa dobro možemo se voziti automobilom sve u redu ja nemam problem sa tim dakle ja nisam ovdje sa interesom sa ciljem da ja zaradim kod nas ljudi u politiku ulaze a ti se dao u politiku sad će ti zaradiš pare zato što poigneš kuću i sve ostalo ja imam kuću ja imam sve riješeno ja nemam potrebu za tim stvarima meni je ljepše da dođem u beč na odmor i da platim hotel nego da imam svoj stan pa ga čistim što će ja čistiti moj stan nema potrebe za tim ja nemam meni, meni materijalizam nije osnova ja nisam ušao u priču da bih uzeo nečije novce nego sam ušao u priču da nečiji novci realno dopru do njih kroz projekte ideje rad i sve ostalo tima ljudi koji bi se okupio i radio neku stvar. Kad bih ja bio u situaciji da ja prstom upirem i kažem bit će ovako, ovako i ovako, ja se ne bi angažovao i ne bi se bavio tim stvarima. Jeste spremni da se obračunate sa ljudima koji ne misle kao vi i nemaju iste namjere kao vi u sobstvenim redovima? Da sutra, ako i kad pobjedite, za pravdu i red pokretu nađete nekog je iz drugih namjera došao i zloupotrebio vašu priču, vašu ideju što se lično mene tiče i moje ideje, u mom timu neće biti niko koji će to zloupotrijebiti. I ako bude, bit će ostranjen. Što se lično mene tiče. Dakle, ja se ograđujem na samom početku. Ja nisam spreman da zarad nekih ličnih interesa običnih ljudi koji su vrlo loši po narodu, budem servilan za njihovu službu. Ne. Zaista nisam spreman na to. I ja što se mene tiče, sam potpunosti spreman da se ne bavim ovim stvarima kad u mojoj političkoj opciji budu takvi ljudi. Ja vam želim sreću na tom političkom putu. Mi se naravno ponovo vidimo. Nadam se da ćete ostati otvoreni za ove novinarske pozive, da obrazlažete ovdje građanima Trebinja i polažete račune. tako. Tako je. Vama hvala na toj pozitivnoj reakciji na svemu tome. Ja se nadam da će stanovnici mog rada uvidjeti da ova priča nije priča u vjetar. I ja ću uvijek biti otvoren i uvijek sam za sve otvoren. Ja sam čovjek bez predrasuda i bez sujete i uvijek sam spreman da pričam na bilo koju temu, u bilo kojim uslovima i naravno sve u službi građana kako bismo eto konačno polagali račune jer građani nas plaćaju za to. Hvala vam što ste bili gost BN Televizije govorili za naše gledalce. Hvala vama i pozdrav svim našim gledalci. Poštovani gledalci, vama hvala što ste pratili još jednu emisiju MAT, program BN Televizije. Ostanite i dalje uz ovaj program. Uskoro slijedi Dnevnik 3, a mi se naravno vidimo i sljedećeg četvrtka. Prijatno već.